6. listopada 2024. godine održat će se izbori za izbor vijećnika u Gradsko vijeće grada Mostara. U sastav Gradskog vijeća grada Mostara bira se 35 vijećnika, a koji se biraju iz gradske izborne jedinice i izbornih jedinica gradskog područja. U Gradskom vijeću grada Mostara biti će zastupljena najmanje 4 vijećnika iz svakog konstitutivnog naroda i jedan vijećnik iz reda ostalih. Iz gradske izborne jedinice bira se 13 vijećnika. Izborna jedinica gradskog područja 1 bira 2 gradska vijećnika. Izborna jedinica gradskog područja 2 bira 5 gradskih vijećnika. Izborna jedinica gradskog područja 3 bira 2 gradska vijećnika. Izborna jedinica gradskog područja 4 bira 2 gradska vijećnika. Izborna jedinica gradskog područja 5 bira 7 gradskih vijećnika. Izborna jedinica gradskog područja 6 bira 4 gradska vijećnika. Nijedan od konstitutivnih naroda niti iz skupine ostalih ne mogu imati više od 15 svojih predstavnika u Gradskom vijeću grada Mostara. Svaki glasač će dobiti 2 glasačka listića, jedan sa kandidatima iz gradske izborne jedinice i drugi sa kandidatima iz izborne jedinice gradskog područja na kojem je glasač upisan u središnji birački popis da glasa. Izuzeto od odredaba izbornog zakona Bosne i Hercegovine, gradonačelnik grada Mostara se bira neizravno, sukladno Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine. Samo vijećnici izabrani u Gradsko vijeće grada Mostara mogu biti birani za gradonačelnika grada Mostara. Gradonačelnika bira i smjenjuje dvotrećinska većina izabranih vijećnika. Postupak izbora i smjenjivanje gradonačelnika se detaljnije određuje statutom grada Mostara. Politička stranka, koalicija, lista neovisnih kandidata i neovisni kandidat ne može sudjelovati u raspodjeli mandata ako ne osvoji više od 3% od ukupnog broja važećih glasačkih listića u izbornoj jedinici, takozvani izborni prag.